Najnovije vijesti svijeta kriptovaluta otvaramo sa Shiba Inu. Zašto sa Shiba Inu? Biće još vijesti, međutim otvaramo s ovim već 4-5 dana. Širi se informacija po razno raznim medijima koji prate kriptovalute, po razno raznim uh, Reddit raspravama. Neki su čak počeli članke pisati na tu temu i tako dalje da mega kompanija Champion iz Amerike i Sjedinjenih američkih država, ne znam da li vam je poznata ta kompanija, da ide u suradnju sa Shiba Inu i sad mnogi to pumpaju kao vijesti, e, ide novo partnerstvo, Shiba Inu će ići gore, cijena će narasti i tako dalje i odmah u kost vam želim reći samo da od toga nema ništa, želim vam objasniti što se točno dogodilo i tako dalje. Odmah idemo u KOS tim, znači evo u kratko Slim Jim, ovaj ovdje, ovaj ovdje profil na Twitteru koji ima... 376 tisuća osoba, on je napravio iz Afrikancije 12. rujna. znači ovdje doslovno tagirajte vaš omiljeni Twitter uh, račun i kao ja ću, po, ja ću ih pokušati dovesti ovdje, znači da odgovore, da stave replay i tako dalje. Ovo se u Americi često događa ovakve zafrkancije, McDonald's često tako isto komentira razno razne gluposti i ovdje se dogodilo da je došao Slim Jim Meta, ovaj, je stavio to i dođe ovaj ovdje i tagira Champions USA, znači njihov službeni, službeni kanal sa, ovim, sa ovom markicom, znači 50.000 followera i tako dalje. I ovi iz Afrkancije odgovore da li ovo znači kao ko kolaboraciju, znači da li se ovo računa kao suradnja, kolaboracija i nakon ove ovdje rečenice odmah 70 njih odmah to je postalo i nakon ove rečenice nastaje neka euforija bez ikak, nema, znači nigdje nije utemeljena euforija i odmah krene priča, ide suradnja Shiba Inu sa Champions i tako dalje. Isti ovaj slučaj, baš sa Shiba Inu, dogodio se u četvrtom mjesecu ove godine, samo tad se radilo o Red Bullu i mnogi su tada iskoristili tu priliku i kao pokušaju napumpati priču da ljudi krenu brzo kupovati, da oni uhvate 10-15% rasta, pobjegnu čaj iz priče i tako dalje. S tim smo otvorili, a nastavljamo sa Fear and indeksom, čisto da vidite situaciju trenutno, fear and greed indeks je na 21 znači extreme fear ljudi se boje, ljudi su u panici ljudi su u strahu i po ovakvim brojkama vidite da ljudi uopće nisu u dubini u kriptu, jer da su u kriptu all in što se kaže, oni bi bili happy kad vide ovakvu situaciju ako su dugoročno jer ovo su vrhunske stvari kad ovakve panike nastanu, kad se cijene sruše za kupovati, za ulaziti u dobre i kvalitetne projekte. Idemo dalje na temu broj 3, ovo vam želim pokazati, krenut ćemo sa ovim broj milijunaša u svijetu. U ovom trenutku je 47 milijun milijunaša. Toliko ljudi u svijetu imamo danas koji su milionaši. Broj ljudi koji posjeduju Bitcoin, najmanje jedan Bitcoin na današnji dan, 900 tisuća ljudi ili novčanika, kako god želite. 900.000. tisuća. Maksimalna količina Bitcoina u teoriji može biti 21 milijon. Svi živi već znaju da nema skoro nikakve šanse da ova brojka bude veća od 19, od 19 milijona. Tako da, vjerojatno su ljudi u pravu, možda čak i manje, puno toga je zagubljeno godin, s godinama i tako dalje. Međutim, što će se dogoditi kada Bitcoin postane malo više statusni simbol? Sad ljudi kupuju 200-300 tisuća eura satove milijunaši. Milionaši kupuju e uh, ej, ponaj kupe za 700-800 tisuća dolara. Za milion dolara ljudi plate jedan NFT. Znači, nije u tome da milijunaši nemaju novca. Nego njima nije interesantan još uvijek Bitcoin koji može neki klinac spojiti računalo i baviti se majnanjem. Oni žele status, žele statusni simbol i zato mislim da kako vrijeme bude išlo, kako se cijena bude Bitcoinu povećavala, da će s time se povećavati i interes bogataša za njim kad oni spoznaju da ga baš ne može imati svatko. Danas, kad bi pogledali, ok, ovdje imamo podatak koliko imamo milijunaša u svijetu, 47 milijuna. A zamislite koliko ljudi u svijetu danas imamo koji imaju 20 tisuća dolara. I svi oni danas da žele mogu kupiti Bitcoin. Sad, evo, osamnaest tisuća dolara je danas Bitcoin, danas... I od, od 20 ljudi koje vi poznate, njih 4-5 možda ima na, na banci 20.000 eura i može otići kupiti Bitcoin i nije im interesantan. Znači, kad on postane skuplji neka moja procjena, to je moja procjena, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno, ništa na ovom kanalu nije savjet, međutim mislim da mu zlatna vremena tek dolaze da su ovo brojke koje uljevaju optimizam. Vezano za budućnost, vezano za metavers, vezano za cijelu tu priču, jedna jako zanimljiva vijest, a to je da je Jack Daniels, poznati svjetski brend kad pričamo o viskijima, ispunio zahtjev za brendiranje, za zaštitu svog brenda i loga u metaversu. Ovo će biti interesantno. Da li će oni kao Ralph Lauren otvoriti uh, neki shop, viski shop, možda možda će prodavati ograničenu količinu Jack Danielsa kao NFT u virtualnom svijetu? Ništa nije isključeno. Vidjeli smo da je Zara raspardala cijelu jednu kolekciju da su zaradili na robi, na NFT robi više nego što im u nekim centrima zarade doćani koji prodaju pravu robu. Tako da pratimo, ovo je jednostavna budućnost. Onda idemo malo do Afrike, Yellow Card, tako se zove kripto mjenjačnica jedna u Africi, prošle godine su dosegli brojku od 1 milijon korisnika i sad su odlučili uložiti 40 milijona dolara u razvoj i u širenje kripto priče u Africi. 40 milijuna dolara znači u razvoj, u marketing, u nove odjele, u nove ljude, ovi u Africi misle ozbiljno. A ozbiljno misle i u projektu Meta Hero, njega sam već spominjao, oni su zaposlili novu osobu koja preuzima kompletan odjel za odnose s javnošću, za komunikaciju i tako dalje. Oni su procijenili da njihova priča nije dobro iskomunicirana. Svakako, Meta Hero je jedan od onih projekata u koje ja ulažem novac. Imate video u koje projekte ne ulažem novac. Imate dva, tri nova shorts videa koja vjerojatno niste vidjeli. Imate dosta toga na kanalu, slobodno zapratite, pogledajte, jedan jedini like dajte i pretplatite se na kanal za još sadržaje.